Poštovani gledatelji, za 7. ožujka ovo su sljedeće Kroinfo vijesti. Ministar vanjskih poslova Ivica Dačić izjavio je za medije da Srbija ispunjava sve obveze o zastupljenosti hrvatske manjine u parlamentu, te kao krivca što u parlamentu nema predstavnika Hrvata naveo stranku vojvođanskih Hrvata, koja je odlučila da na izbore izađe na listi Demokratske stranke. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini u potpunosti je odbacio ovakve stavove, a kako stoji u priopćenju predsjednika DSHV-a Tomislava Žigmanova, Hrvati u Srbiji kao i njihova politička partija imaju legitimno pravo da na temelju vlastitih racionalnih uvida izaberu političku opciju za koju smatraju da im može donijeti boljitak. Tako će biti sve dok ne budu imali ono što je Srbija potpisala u bilateralnom ugovoru s Hrvatskom, a to je institut garantiranog mandata u zastupničkim tijelima. Do tada adresa nije i ne može biti DSHV, stoji u priopćenju. Hrvati u Bačkoj poznati su uglavnom kao poljodjelci. Tim je zanimljivija životna priča slastičara Gojka Zeljka, koji se kao 12-godišnjak s obitelji doselio u Sombor. Nedelju dana smo se smrzavali i putovali od Mostara do u Sombor. Tako je to, tu smo odrasli, završili smo škole i eto, zanate, svaki imao neki posao. Gojko je sebe pronašao u ugostiteljstvu koje mu je poslužilo kao odskočna daska za slastičarski zanat. Uspješno ga je sladao i na sinovljev rođendan početkom 80-ih otvorio slastičarnicu. No došle su ratne 90-te i mnogi Hrvati u Somboru našli su se na metu ekstremista. Od tada datira Gojkovo uključivanje u rad stranke Demokratski savez Hrvata u Vojvodini i Hrvatskih udruga. U DSHV-u sam neku zaštitu, neku utehu tražio jer sam bio napadnut od pojedinih ekstremista u Somboru zbog svoga porijekla. Iako s dubokim ožiljcima, obitelj je ipak nastavilo unapređivati slastičarski obrt. Pa najpoznatiji smo po tortama i po kvalitetno. Mi smo tu ranije davali i u samoposluge ove naše komadno robove kolače. Ta radnja je osvajala sve zlatne medalje i na nivou Republike Srbije. Slastičarnicu i posao izrade torta i kolača preuzeli su sin Vladimir i ćerka Valentina. I eto, stvarali smo, sve smo ovo stvorili našim 20 prstiju i 20 prstiju naše djece. Od malih nogu su radili i sin i ćerka. Drago mi je da ta djeca imaju svoj mir i da imaju budućnost, ali situacija je takva kakva je. Gojko i Janica nisu se međutim u cijelosti povukli iz obiteljskog obrta. Održavaju slastičarnicu, a Gojko još uvijek priprema kifrice i grilijaš torte. No, kako kažu, nađu vremena posvetiti se političkim i društvenim aktivnostima u hrvatskoj zajednici. Vlada Republike Srbije usvojila je na sjednici održanoj 3. ožujka akcijski plan za ostvarivanje prava nacionalnih manjina, koji je predviđen u akcijskom planu za pregovaračko poglavlje 23, navodi se u priopćenju Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Prilikom izrade akcijonog plana posebno su uzeti u obzir prijedlozi nacionalnih vijeća nacionalnih manjina, a njihovo aktivno sudjelovanje se očekuje i u narednim fazama provođenja aktivnosti, kao i nadzora nad primjenom akcijskog plana. Republika Srbija je usvajanjem akcijskog plana za ostvarivanje prava nacionalnih manjina zaokružila svoje strateško opredeljenje unapređenja institucionalnog i zakonodavnog okvira u oblasti ljudskih i manjinskih prava i sloboda, navodi se u priopćenju. Subotički gradski fond za razvoj poljoprivrede objavio je natječaj za dodjelu srednjoročnih kredita za unapređenje poljoprivrede i to za kupnju opreme, a novina je da se odobrava zajam i za nabavu umatičenih priplodnih stada u stočarstvu. Pojedinačne partije zajmova su limitirane na 1,5 milijuna dinara. Otplata miruje u prvoj godini, a otplaćuje se tijekom naredne 4 godine s kamatom od 2% godišnje, uz primjenu devizne klauzule. Proračun je ukupno 20 milijuna dinara. Prijeve će se primati počevši od dana 7. ožujka, a posljednji dan za podnošenje 21. ožujka. Sve informacije dostupne su u uredu broj 200 u gradskoj kući.
Koncertom u gradskoj kući 11. ožujka u 20 sati organizacija Elekte otvorit će koncertnu sezonu Subotice i predstaviti Artlink Societe General muzički ciklu za mlade talente i najuspješnije mlade glazbene umjetnike koji su u 2015. poneli titulu najboljih solista iz Artlink radionice za mlade talente. Na programu će se nalaziti dijela Haydna, Beethovena, Schumana i Popera, a ulaz na koncert je slobodan. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve za danas. Hvala na pozornosti.